u Isusovo moćno, presveto i blagoslovljeno ime poništavam, raskidam svako prokletstvo i urok, svako zlo i vrađbinu, ako je učinjeno protiv vas, vaše obitelji, zdravlja, ljepote, posla, financija, potomstva, uspjeha. U ime Isusa iz Nazareta prekidam svako zlo nad vama, ako je učinjeno, saveze, ugovore, sotonske pečate, crne mise, crne molitve, vudu, ljubomoru i zavis, svaku zlobu, zloću, spletkarenje. Sve vas, braći i sestre, koji ste tražili pomoć za sebe, za svoje obitelji, pa ste išli na kriva mjesta, kod krivih ljudi, kod hođa, po zapise, kod vračara, vidovnjaka, čarobnjaka, raznih iscijelitelja koji imaju nekakve posebne, specijalne moći. Ja vas oslobađam u ime Isusa Krista od posljedica tog grijeha, idolatrije, idolopoklonstva, nevjere i perem u Kristovoj presvjetoj krv. Neka svaka osoba uđe u blagoslov, oslobođenje i očišćenje u ime Isusa Krista, u ime blažene djevice Marije, poništavam, raskidam svako prokletstvo i urok, svako zlo, ako je došlo u vas preko hrane, preko pića, ili na dan vjenčanja krvi Kristova, isperi svaki želudac i crijeva. Molimo te, gospodine Isuse Kriste, svima koji su ovdje došli, udijeli transfuziju svoje božanske krvi, novi krvotok. Neka tvoja presvjeta krv prostruji njihovim venama, rukama, nogama, njihovim tjelesima. Tvoja krv je tako jaka. Zlo bježi, zloduh, kada se samo spomene tvoja krv. U ime gospodina Isusa Krista, po snazi njegove presvete, predragocijene krvi, zapovjedam, naređujem duhu samoubojstva, duhu epilepsije, psihičke bolesti, gluhoće, sljepoće, da napuste svaki mozak i da odu pod noge gospodina Isusa. Neka u ime Isusa Krista van odstupi duh psovanja Boga, prostačenja, bogmanja, laži. Sve te zloduhe vežem, istjerujem i šaljem pod noge gospodina Isusa, da Isus njima raspolaže. U ime gospodina Isusa Krista, po snazi njegove smrti, uskrsnuća, naređujem duhu straha, tjeskobe, duhu smrti, samosažaljenja, žalosti, da napuste ovaj prostor, ove ljude i da odu pod noge gospodina Isusa. Sve te zloduhe vežem, istjerujem i šaljem pod križ Jeruzalemski, da Isus njima raspolaže. U ime Isusa Krista zapovjedam duhu horoskopa, astrologije, praznovjerja, gatanja u karte, u grah, u dlan, da napuste svaku osobu, cijeli ovaj prostor, njihove obitelji i da odu pod noge gospodina Isusa. U ime Isusovo zapovjedam duhu bioenergije, reikija, duhu joge, numerologije, transcendentalne meditacije, akupunkture, homeopatije, da napuste ove ljude, njihove obitelji i da odu pod noge gospodina Isusa. Sve te zloduhe vežem, istjerujem i šaljem pod križ Jeruzalemski, da Isus njima raspolaže. U ime Isusa Krista neka odstupi duh oholosti, zavisti, slabosti, nemoći, tlačenja, odbačenosti, duh komunizma, duh bolesti, uzetosti, da se više nikad nisu vratili. U ime Isusa van duh bludnosti, pornografije, preljuba, duh bolesti, tumora, raka, duh šećerne bolesti, dijabetesa, artritisa, artroze, neopraštanja, i da odu pod noge gospodina Isusa. Sve te zloduhe vežem, istjerujem i šaljem pod noge gospodina Isusa. Neka u ime Isusa Krista odstupi svaki duh nasljedne bolesti, neizlječive bolesti. U ime Isusa Krista, silom Duha Svetoga, neka ozdrave svi oni koji su bolesni u duhu, duši, u tijelu. I neka se oslobode oni koji su potrebni oslobađanja, koji su potrebni Božje milosti, Božjega obraćenja. O gospodine Isuse, molimo te, natopi ovaj prostor, sve nas svojom krvlju, postavi zid svoje krvi ispred nas, okolo nas, da budemo zaštićeni od svakoga zla i od zloga. Dođi, duše mira, ljubavi, snage, radosti, sigurnosti.